Ovo je pogled na ove naše dvije zbirke potpuno riješenih zadataka. U stvari, to su potpuno riješeni testovi. Pratili smo sva četiri izdavača što se koriste u nastavi za šesti razred ove godine u Hrvatskoj. Dakle, i pratili smo novi kurikulum. Zbirke su ozbiljno proširene i ogromne su. Znači, ova prvi dio ima 300 stranica i drugi dio ima 300 stranica. Da pogledamo što ide u sadržaj. Znači, ova poglavlja ne moraju biti u vašoj školskoj zbirci tim redom, ali kad uzmemo oba dvije zbirke, naše ovih tih testova, priručnici za samostalno učenje, onda svi oni moraju obraditi tih 10 ili 11 poglavlja, u stvari 10 poglavlja, zato što je prvo poglavlje su uvodni ili inicijalni testovi. E da vidimo sad. Dakle, svi rade ista poglavlja. Znači, svi će raditi djeljivost, pa razlomci, omjeri mjerenja, operacije s razlomcima, postoci, postotni iznos, prikaz podataka i tako dalje. Ovdje su rješenja, znači, do 300. stranice. To izgleda ovako. Znači, zadaci su zadani u obliku testova. I tu su oni samo zadani. A dok su oni u drugom dijelu svi detaljno riješeni. Znači, piše zadatak, rješenje. Pa opet zadatak, ovdje dole vam je rješenje. Idemo dalje, isto tako. Zadatak, rješenje. I tako ide, evo, recimo, ovdje je zadatak. Nadam se da se vidi. Ovdje je zadatak, ovdje je rješenje. Uz teže zadatke, ako ih ima, nasložili smo dodatne video upute i objašnjenja. Ili ako vam se neki zadatak čini nedovoljno jasan, mi snimimo dodatnu uputu i objašnjenje. Dakle, ovo je ono što ide u naš prvi dio, jel? E sad da vidimo što je u drugom dijelu. Dakle, u drugom dijelu kut i trokut, cijeli brojevi, koordinatni sustav u ravnini, linearne jednadžbe s jednom nepoznanicom, četverokut i završno ponavljanje. To je ono što bi trebalo biti pod nacionalnim ispitima. Znači, tako, to je na prvih nekih 60-70 stranica. I onda kreću 60, onda kreću detaljna rješenja do 300. stranice. Znači, zadaci izgledaju ovako, testovi, u obliku testova je zadano. Tu su zadaci, a u drugom dijelu su ti zadaci detaljno riješeni. Mislim da su ovo već detaljna rješenja. Da vidimo. O, je, to su detaljna rješenja. Ovo je sedmi test, cijeli brojevi. I ovdje su vam ta rješenja. Ovom novom kurikularnom reformom izbacili su jako puno ozbiljnih zadataka, pa u nekim dijelovima izgleda tako smiješno. Puno poglavlja, malo vremena da se napravi i onda nastane kaos. A to ćemo tek vidjeti kad dođe u srednju školu. Ok, to vam je to. Još jednom. Znači, to ide. To je unutra. I ta druga knjiga isto. 300 stranica. To je to. Pratili smo sve udžbenike što su u upotrebi ove godine u Hrvatskoj. Za detaljne informacije možete nas zvati na telefon, kontaktirati na mail ili preko Facebooka ili što već. I to je to od ovih zadataka. Složit ćemo i neki PDF dokument koji će se moći preuzeti sa naše web stranice. Sad smo u dosta velikoj gužvi jer stalno idu narudžbe, pa kad se to malo smiri, objavimo to.